od malih nogu sam pjevala u užbom zboru, dječjem zboru, kad je još ta Stipe svirao, znači od nekih 6-7 godine i tako, uvijek sam bila tu kad su se mijenjali vođe. Kako je sve krenulo? Ne znam, bila je jesen, čak se sjećam da sam i na faksu to vrijeme išla, to nisam nikada dovršila. Znači, to je bilo prije nekih 10 godina. A onda je došao novi župnik, Fratomo, i ubrzo nakon njega časna sestra Kruna. I tad se stvari počinju mijenjati. Sjećam se samo da je bila rasprava kako je Fratomo bio na nekakvoj kavi, razgovoru sa Ladikom. Ladika svirao u istom bendu kao i Behta, pa onda vjerojatno tu bila ta neka povezanost. I da je Fratomo pitao da zašto mi ne bi doveli neke ljude da bi imali mladi zbor. Niko nas je najviše zbližio kao ekipu. I onda je to sve u principu krenulo lagano. Počelo su se raditi nove pjesme, pjevati četveroglasno. Onda smo dobili neke članove zbora koji su još malo to digli na veću razinu. Nama je bilo čudno što su one došle jer su one bile dosta starije od nas. I nisu znali šta će sad to biti, ali vidjelo se da je par njih ozbiljno odlučilo ostati u zboru. I sve o svemu zakuhala se situacija i jednostavno je krenulo samo od sebe. A onda smo počeli gostovati. Pa mislim da zapravo ono što nam se svima urezalo, to je bio taj prvi koncert u Sesvetama, taj Zrak kraj mladi koji smo pjevali i reakcija ljudi. Mi četveroglasno prvi put nastupaš negdje, sad misliš si di sam došao. To nam je nekako bilo onako, wow, mi stvarno možemo to i vjerojatno možemo biti bolji. Pa probe su često znale biti zanimljive, uvijek se dobro jelo i pilo, zato smo svi bili iscrpljeni. Bilo je onda zanimljivo kad smo dobili prinove, znači oni članovi koji su se budavali, poženili, kojima smo pjevali mi sami. Uostalom jedna od boljih uspomena su vjenčanja svih članova zbora, zapravo pripreme za ta vjenčanja, uzbuđenje i ovako klopica u ponoć i tako. Za moje vjenčanje uvježbali su pjesmu Ave Maria no moro i baš me onako dotaknula, čak me i raznježila. Vjenčanja su mi bila jako lijepa i svako vjenčanje je posebno. Efekt iznenađenja nam je bio najdraži kad bismo oblačili nošnje i onda uletavali onak iz vedra neba, ljudi gledaju kao ne znaju od kud su, znaju da smo mi nestali, ali nije im jasno. I oni bi malo napravili show program. Imali smo dosta koncerata ovako po ostalim župama. Mi smo svjesni da smo mi smo se uvježbali, mi smo došli otpjevati, mi smo pozvani nečem prisustvovati. Ne smatramo to sad nečim velikim, ne znam, to mi je najdraže u našem zboru. Ta druženja, to je nešto što je nastalo iz tog zbora, znači to nije bilo samo pjevanje, to nije bilo samo obveza. Poniču i puno prijateljstva i poznanstva i lijepih zajedničkih druženja, što nakon probe zbora, nakon smotre zbora. Mi smo došli ovdje, nakon svake probe se išlo na kave, nakon svake probe se išlo na neka druženja. Mi smo boravili u crkvi, igrali Pictionary, naručivali pice, objašnjavali čovjeku da može donijeti u crkvu picu, da ima tu nekoga bez obzira što je mrak i nikog se ne vidi. Mene zbor svašta naučio, i ljudi u zboru, i to što sam u zboru. I onaj osjećaj kad otpjevaš na koncertu i dobiješ taj pljesak, jednostavno lijepo je znati da ljudi cijene taj rad. Ti moraš biti u ovom zboru da bi ti to mogao razumjeti. Riječi to stvarno ne mogu opisati. Svako ima svoja neka iskustva, svako ima svoje neke trenutke. Mene je Anima Una odgojila. Meni je Anima Una druga mama, drugi tata, druga sestra, drugi brat. Meni je Anima Una obitelj. Danas kad pogledaš, meni je to bilo stvarno divno i najljepše razdoblje. Znači, ako želiš imati neku svoju priču, a da će ti puno značiti u životu i da će ti puno olakšati neke stvari, da trebaš doći onda u Anima Una. Eto, to je Anima Una. Dobro. Zajedništvo. Eto, i to je Anima Una i gotovo.